Vojarna u Lađarskoj ulici u Sisku je najsloženiji i najkompleksniji projekt obnove na području petrinjskog potresa. Ova zgrada zaista ima i povijesnu vrijednost i konzervatorsku vrijednost, a samim time i sentimentalnu vrijednost i radovi su bili vrlo zahtjevni, vrlo složeni s obzirom na sve konzervatorske uvjete, konzervatorske smjernice, međutim evo pri samom završetku je konstruktivna obnova i zaista se veselimo stavljanju ovog objekta, odnosno ovog kompleksa u punu funkciju. Niko sretniji od mene kad vidim da se radovi približavaju kraju nakon dugo vremena. Konstrukcijska obnova će vrlo brzo biti gotova i nakon toga slijedi cjelovita obnova ovih objekata 1 i 2 i nakon toga ćemo biti spremni za selidbu. Kad bi počeli školsku godinu 26. 27. u ovoj zgradi, to je bilo fantastično za nas. To znači za nekakvih 1,5 dana. Ovo nije samo projekt obnove, ovo je i razvojni projekt s obzirom da će ove objekte koristiti Tehnička škola Sisak nakon što budu potpuno u funkciji. Tehnička škola Sisak je regionalni centar kompetentnosti za elektrotehniku i računalstvo. Izgrađena je potpuno nova zgrada, stara zgrada je morala biti razgrađena, izgrađena je nova zgrada, to je dakle zgrada koja se vidi s Lađarske ulice. U toj zgradi će biti restoran, bit će kuhinja. Što se tiče matične zgrade vojarne ili ovog najvećeg kompleksa koji se vidi iz Lađarske ulice, napravljeno zaista jako puno. Izgrađeno je novih 900 metara dužnih temelja oko zgrade, ojačani su zidovi FRCM tehnikom, isto tako su napravljene instalacije vodovoda, odvodnje, ojačani su pregradni zidovi, ono što preostaje dovršetak krovišta, stubišta, zabatnih zidova i nakon toga je konstruktivna obnova završena. U daljnjoj fazi cjelovite obnove očekujemo naravno onaj dio koji se odnosi na cjelovitu obnovu, od obrtničkih radova, opremu već imamo koja će se useliti ovdje iz prostora Radi Sam koji trenutno koristi Tehnička škola Sisak. Isto tako dogradit će se jedna postojeća zgrada u dvorištu vojarne i ovo će zaista biti predivan kompleks i jedva čekamo da bude u punoj funkciji i da učenici zajedno s svojim profesoricama, profesorima na čelu s ravnateljem dođu u ovo područje i ovo područje Lađarsku ulicu u Sisak ćemo uživjeti, udahnut ćemo potpuno novi život s obzirom da smo u ovom području osigurali 2 zgrade za učenički dom, završavamo vojarnu. Za otprilike mjesec ili 2 bit će završen objekt u Lađarskoj 30 koji se nalazi u Šumicu, a koji će koristiti Tehnička škola Sisak za održavanje nastave tjelesne kulture i naravno koristit će se za sport, za naše sportske udruge, sportske klubove s područja borilačkih vještina. I kada uzmemo u obzir i Lađarsku i kada uzmemo u obzir na brdu iznad zgrade bolnice, možemo reći da ovaj dio grada dobiva potpuno novu vizuru.